Prije sam početka obavezno stavite like na ovaj video i subscribe se na kanal ako ste novi. I posljedno je će s vama u današnjem videu, kao što vidite po samom naslovu. Danas ćemo diskutirati isplati li se kupiti sami Battle Pass i šta je to sve sami Battle Pass promijenio u Brawl Starsu. Tako da, bez ranog gljivanja, ajmo u video. Kao što ste čuli u samom uvodu, danas ćemo pričati o tome kuju je razliku napravio sami Battle Pass za free to play igrače. Ona najosnovnija razlika mislim da je što će free to play igrač sada sa ovim battle passom moći otvoriti daleko više big boxova i mega boxova. Svaki drugi tir u samom Battle Pass, od prilike svaki drugi tir, naravno malo poslije tu bude svaki treći tir, ali zakručujemo u prosjeku da svaki, svaki drugi tir dobijete po jedan big box, što je naravno daleko više nego što je to bilo prije. Te naravno imate ukupno 8 mega boxova, što ja mislim za free to play igrače fenomenalno, jer kao free to play igrač gotovo da niste dobijali, gotovo da niste uopće dobijali ali te mega bokse, osim na Trophy Roadu koje je naravno i sa samim Battle Passom i dalje zadržavate, tako da samo veći profit za vas. Ali naravno sa tim dolazi velika mana ovoga Brawl uh, Passa, a to je naravno da svaka dva mjeseca koliko traje uh, jedna sezona Battle Passa možete skupiti samo 90 džemova uh, i naravno to ograničava free to play igrače da gotovo nikad ne mogu uh, doći da si kupe nekakav skin jer bi vam trebalo onda 4 mjeseca da skupite uh, 180 džemova uh, i naravno, to baš, to baš i nije neki profit ako ćemo gledati na toj strani. Ali, ako vas ne zanima i skinovi i želite samo maksati svoj akaunt, ovo je nešto definitivno fenomenalno za vas. Jer naravno, svaka dva mjeseca... Moći ćete skupiti 90 džemova Onda možete sačekati još jednu sezonu Da prođe skupiti još 90 džemova I nakon dvije sezone što niste Imali Brawl Pass Jednu sezonu ćete moći kupiti Naravno besplatno za 180 džemova I onda poslije vrati vam se 90 džemova iz tog jednog Battle Passa Sljedeću sezonu nećete moći Naravno kupiti Jer ste free to play igrač Nećete kupovati džemove A onda još jednu sezonu čekate Dobijete 90 džemove Tako da u teoriji svaku drugu Brawl Pass sezonu ćete moći kupovati kao free to play igrač, što ja mislim da je stvarno fenomenalna stvar od Super sela što su napravili na ovaj način. Tako da da zaključimo što se tiče free to play igrača ovo je definitivno jako jako dobra promjena puno će se lakše napredati, napredati kroz samu igricu dobijat ćete više coinsa, power i naravno sve, sve će biti brže za upgradati sve brolere a naravno jedina mana je što nećete moći kupovati skinove što zapravo za neke igrače i nije toliko velika mana. Što se tiče maksanih igrača ili nekakvog maksanog igrača kao što sam koji neće baš sad potrošiti puno para na igricu tu se definitivno stvari e, drastično promijenile što se e, sveukupne stvari tiče mislim da je definitivno jako loše to napravljeno jer na primjer ja kao maksani igrač ne mogu otvarati e, nagrade prije nego to ne mogu otići na primjer na tier 30 skupim za tier 30 otvorim gela na tiru 30 i onda da sad od tira 1 do 29 kupim sve nagrade već moram naravno e, kupiti sve po redu i tako moram izgubiti dosta na vrijednosti samog Battle Pass ali opet naravno dobra stvar je što mogu što mogu otvarati sami e, plaćeni dio bez da otvaram e, onaj free dio, tako da eto to se nekako opet na kraju izbalansira naravno forsiran sam da kupujem konstantno taj e, Battle Pass jer naravno moram e, dobiti tog brolera koji će naravno biti svake svaka dva mjeseca koji je Legendary Raid u ovom slučaju je to Gale sljedeće Edvis to je sljedeću drugu sezonu ko zna koji će to biti Brawler ali u teoriji sam forsiran jednostavno da kupujem konstantno e, taj e, Battle Pass i naravno morat ću kupovati svaku sezonu samog Battle Passa. Još jedna loša stvar je što se ne mogu pripremati za novi update kao što je to prije bilo moguće ako znate. Naravno ja sam skroz maksan full maksan account i naravno ja bi prije mogao samo igrati igricu i sve kutije koje ja dobijem iz igranja, ja ću ih sačuvati, čeka da dođe novi update, kada dođe novi update, ako je broler, na primjer, rare, otvorit ću par kutija dobiti brolera i na brzinu ga maksati sa svim tim kutijama koje sam imao sačuvano i naravno možda mi još čak ostane par kutija i već nakon jednog dana ja se mogu spremati za sljedeći update ili ako je slučaj, na primjer, malo rijeđi broler, na primjer, epic ili mythic ili legendary, kupim tog brolera sa džemovima i otvorim sve kutije, maksam brolera i opet sam spreman za već sljedeći update nakon jednog e, dana. Mislim da ovo zapravo i namjerno napravljeno, baš zbog toga da ja u jednom danu ne bi imao gotovo prijeđenu igricu i onda već morao čekati dva mjeseca za sljedeći update. Naravno ja se i dalje mogu pripremati za sljedeći update, ali puno, puno e, teže. S obzirom da ja, na primjer, kada dobijem gale otvorim ovaj e, free dio i prepostavljam da će mi Gale e, biti maksan ili barem na levelu 9, pa mogu gadgete i star power kupiti iz shopa, e, jer naravno koji se za, za mene nisu nikakav problem. Tada Teoriji za maksa igrače koji neće puno para trošiti da se maksa kao ja je malo loše, nije sad pretjerano loše, ali opet eto ne mogu stekati te boksove. Na primjer, mislim, ako sad stekam te boksove, ako ne otvori niti jedan reward, sve te nagrade će meni prijeći u za drugu sezonu pa ću ih tad moći otvoriti, ali sve jedno to nije toliko dobro kao prijete. Definitivno u tom smislu nerfano. Što je zapravo Battle Pass sam promijenio. Definitivno uveo je questove koje dobijate svaki dan i naravno sve te e, questove koje dobijate svaki dan morate rješavati jer imate samo 24 sata da ih riješite. Ukoliko ih ne riješite, naravno nećete dobiti te tokene koji su vam jako bitni da progresate kroz uh, sami Battle Pass. To naravno daje da svaki dan imate nešto za raditi u igrici. Bili su to mali questovi kao pobjedi 3 gama sa Jeanom koji su meni trenutno načino, u ovome video quest ali samo takav quest će mene natjerati da odigram samo 3 gema ili možda čak i više jer ako u slučaju ako izgubim moram ipak pobijediti 3 gama sa Ginom. i onda morat ću malo biti malo forci... mislim ne forsiran ali definitivno imat ću nešto za raditi u igrici ima naravno laganih i teških questova te sve u ciju, svemu jako zabavnije igrati samo igricu jer niste forsirani samo pušati trofeje već ste malo možete raditi nekakve questove koje vam onda rade za battle pass i ako same nagrade i lakše progresate kroz cijelu igri. I naravno, već sam rekao, puno je lakše maksati akaunt sa ovim Battle Passom. E sad, pitanje da li se isplati kupiti Battle Pass, na primjer da potrošite svaki drugi mjesec 5 eura na sami Battle Pass. Ako ste na nula džemova, to sam sad već bio ponovno, ću još jedan put ponoviti, ako ste na nula džemova, dođete do kraja ovog, imate 90 džemova. I sljedeći Battle Pass ćete već moći uzeti besplatno, zato što, na primjer, evo sad da još jedan put, uzmete ovaj Battle Battle Pass ne kupite kad dobijete 90 džemova, sljedeću sezonu Battle Passa dođete do kraja, skupite 90 džemova, kupite Battle Pass i onda otključate sve one kupljene nagrade. I tako možete svaki drugi Battle Pass uzeti besplatno kao free to play igrač, ali ako ste kao ja na primjer skupit ćete 90 džemova iz ovog Battle Passa i samo uložite još 5 eura sljedeći mjesec kako bi kupio i drugu sezonu, tako da ja u teoriji plaćam svaki battle pass samo 5 eura. E sad, da vam, da vam pokažem kolika je zapravo vrijednost plaćenog dijela, to jest kada kupite sami Brawl Pass, dobijete iz plaćenog dijela, dobijete 6 megaboksova, dobijete 10 big boksova, 1300 coins, znači ne coinsa iz kutija, već samo direktno coinsa koje možete pokupiti kao nagradu, dobijete 1150 powerpointa, dobijete Brawlera koji je legendary rarity, dobijete čak 13 pinova i dobijete limited time skin koji košta 80 gemova. I to naravno dobijete sve za samo 170 džemova. E sad kad bi mi išli računati svaku ovaj sve ovo što sam nabroja, onda bi ukupna vrijednog samog Battle Passa bila otprilike 2120 džemova. Što čini vaših vaši 170 uloženih džemova, čak 12 puta ćete ih isplatiti. Znači uložite 170 džemova, vi ćete 12 puta isplatiti tu vrijednost od 170 džemova i naravno profiti investirati otprilike 2000 džemova. E sad, ovo je otprilike bila vrijednost samog plaćenog dijela jer tu ima malo, malo problema sa tim powerpointsima i zato što su oni na popustu i tako neke stvari. Uglavnom sam, računao sam tako da direktno kupujete iz šopa i neke stvari još sam tu otprilike. Znači, e, tako da može biti malo viš, viša vrijednost, ali sigurno neće biti manja vrijednost. Znači, ovo je minimalna vrijednost koju dobijate sa plaćenim dijelom. Mislim da može to daleko više, mislim da može čak i 2500 džemova biti vrijedan plaćeni dio što bi vas učinilo čak 15 puta vrijednost vaših džemova. Naravno tu ne smijemo zaboraviti sve tokene, to je token dublere koji ćete dobiti svi tih big boxova i samih mega boxova kada otvorite. Tako da definitivno mislim da je Battle Pass jako, jako dobra adicija samo igrici i nešto što je Brawl Pass, što je ne Brawl Pass, što je Brawl Stars jako dugo vremena treba i napokon smo to dobili. Tako da sve u svemu da zaključimo ovo sve što sam pričao kroz cijeli video Brawl Pass se definitivno isplati. Bili vi free to play ili pay to win igrač Battle Pass će se u svakom slučaju daleko isplati. Ne morate čak ni kupovati Battle Pass, možete ga totalno ignorirati, ali u svakom slučaju donio nešto igrici što je definitivno jako bilo potrebno i puno je olakšalo napreda kroz cijelu igricu, kroz sve te brole kao free to play igraču jer naravno sa svakim updateom dođe novi broler i onda automatski igrica bude puno teže, to igrica bude puno teža za prijeći za free to play igrača Bez da trošite bilo kakve novce, tako da definitivno obavezno kupite Battle Pass ako već možete, samo pet eura svaka dva mjesta, mislim da to svako može priuštiti sebi. Tako da je to ništa, ništa posebno, nije skupo, jeftino, dobijete Legendary Brawler, još dobijete Limited Time skin, koja je to moram napomenuti da je Limited Time, znači kada ode ovaj Battle Pass Merchant Gale, mislim da se tako zove skin, moram provjeriti, ali da, zove se Merchant Gale skin kada njega dobijete više se nikada neće vratiti u igricu, tako da je to još jedan limited time skin koji dobijete i plus zapravo nisam napomenuo je da svaki kada priježete battle pass dobijete bonus big box svakih 500 tokena što je e, isto daleko bolje nego da nego da morate skupljati svaki dan samo dva e, obične, to dvije obične kutije, onda svaki tjedan dobijete po jedan Big box, otprilike svaki tjedan Na malo manje, svaki par dana dobijete Big box, tako da ovako svaki Svaki dan ćete moći dobiti To je svaki jedan i po dan Tako da otprilike, a po dan ćete moći dobiti Po jedan big box bonusa Kada naravno prijeđete Battle Pass Tako da, tako da mislim da je stvarno vrijednost Samog Battle Passa nevjerovatno velika I to je bilo to što se čuo ovog videa Samo se da ste uživali Ako je obazno stavite like i subscribe se na kanal Ako još niste, sljedeći video izlazi kroz par dana Tako da do tada Поздравляю.